Htio bih reći samo jednu stvar, dao sam u životu puno intervjua i neki su bili loši, neki bolji, ali Dinok je čovjek, zna da ga snima pravi čovjek, kao što je Slaven. Slaven iz VIP Music Club-a. Slavene, sretan ti Božić, tebi i svim tvojim gledateljima, ti. Ako neko zna snimit mene kako spada, to si ti. Hvala ti.